Dječje igralište Borislavlje u Stupničkim kutima. Na istom je mjestu već desetljećima. Iako se kosi i održava, sadržaja je tu bilo poprilično malo. Prepoznali su to mladi ovog mjesta te odlučili nešto poduzeti. Osnovali su udrugu, prijavili projekt, a na igralištu je u svega nekoliko tjedana niknuo niz sadržaja za sve generacije. Od zaklade Slagalice smo dobili 10.000 kuna, što smo namijenili sredstva za izgradnju sjenice i naravno dodatnih aktivnosti kao što je rekonstrukcija ovog igrališta, izgradnja infopanela na kojima će se sve pravne i fizičke osobe mogu dati svoje oglase, ponuditi nekom oglas, znači za razne svrhe. Tu je bila rekonstrukcija dječjeg igrališta gdje smo obojali sprave. Udruga mladih na našem malom mjestu ovome postoji 6 udruga. Znači za 400 stanovnika neko bi rekao 6 udruga, ali zbilja svi zajedno radimo, svi zajedno razvijamo lokalnu zajednicu i nismo samo pokrenili mlade. U našem mjestu smo pokrenili i dosta starijih ljudi i potaknuli smo taj volonterizam, u stvari volonterstvo u njima i vidjeli su koliko je to znači što se sve za selo može napraviti. Sve to zahvaljujući projektu Priroda u malom. Kutljanska udruga mladih prijavila se na natječaj pod nazivom Naš doprinos zajednici, a u sklopu 30 odobrenih projekata financiranih iz zaklade za razvoj lokalne zajednice Slagalica odobren je i njihov. Ova sjenica na ovom dječjem igralištu pun pogodak, jer tu se, kao što vidite, djeca igraju, roditelji ih mogu gledati, neke manje ovako događanja ako se u selu održavaju mogu se održati u sjenici. Inače, naš doprinos zajednici kojeg provodimo, on je baš namijenjen tako tim građanskim inicijativama lokalnim, znači koji podižu kvalitetu razine života. Sredstvima Slagalice pridružila se i općina Bebrina. Općina Bebrina u svakom slučaju stoji uz mlade ljude u našoj općini, kako uz udruge, tako i uz cijelu mladost. Ovaj naizgled mali projekt uistinu je veliki, kako krenemo od toga da su se ljudi skupili zajedno, radili, pisali, prijavljivali se na projekt, do toga da su se tu skupljali 10-15 dana, možda i više, dok su ga izradili, a i znači kroz u budućnosti to će zaživjeti i tako će se tu okupljati, igrati nogomet, družit će se, tako da u svakom slučaju je pozitivno. Projekt Priroda u malom doista je promijenio sliku ovog mjesta, ne samo u izgradnji i obnovi dječjeg igrališta, već i u pomicanju granica i dokazu da volontiranje mještanima Stupničkih kuta nije strano. Sviđa mi se ideja, mislim da je ovo za mlade u ovoj općini, kao što je i započeo BUM, tako je ova Kutljanska udruga mladih, jedan novi početak koji mladima može omogućiti da imaju bogate sadržaje, da se druže. Ideja je udruge mladih super i ja uvijek podržavam mlade i na mladima svijet ostaje. Zahvaljujući projektu, volontiranju i ljubavi prema mjestu, stanovnici Stupničkih kuta i okolnih mjesta sada imaju primjereno mjesto za sve aktivnosti. Ta ideja je stvarno, mnogo smo pomogli selu i idemo na te igre i svaša, tako da mi je to super. Pa naravno promijenilo neke stvari u selu, jednostavno više se skupljamo i pravimo nekakvu razliku ovdje. Kao što vidite ovo igrali, što vidjeli ste i naš kratak video, to smo sve mi radili, sve smo mi ovo i kosimo i farbamo i ove senice, sve što je napravljeno, naravno financirali smo to, pomogli su, ali to je naše djelo zapravo. Službeni završetak projekta obilježen je prezentacijom svih aktivnosti te velikom feštom za sve mještane.